Pozdrav i dobrodošli nazad na moj kanal. Evo kako drugčije video započeti nego ručkom. Znači ja sam u pripremi ručka dok se djeca igraju. Tako da možemo malo poslije nakon ručka izaći van jer imam, ajmo reći, poprilično dosta posla za odraditi danas. Za ručak pripremam okruglice najsličnije čuftama. One su od pilećeg mljevenog mesa. Vi ga naravno možete praviti sa nekim drugim mesom, ali evo ja pošto imam gastritis, meni nekako u zadnje vrijeme piletina najbolje odgovara. Sve mi je drugo nekako preteško za želudac i onda me poslije satima boli želudac. Tako da danas sam se odlučila za okruglice. Kažem, najviše su nalik čuftama. Malo sam ih zapekla, začinila po želji. Znači ništa ekstra, malo vegete, malo bibera i crvene paprike i to je cijeli začin koji je u mesu. Ja ću uz ove okruglice skuhati rižu i naravno ne morate, možete pire napraviti, možete tijesto, sve ovisi o vašoj želji.
Ja sam upravo složila ovo drva ovdje, tamo iza sam nabacala ostale i ovdje još moram staviti letava, ali mislim da ću prvo pričekati dok ih izrežemo pa ću ih onda ubaciti jer treba mi brate doći jedan dan to porezati sve. A ovdje sam stavila ova krupnija. Da, bit će to lijepo kad se izreže. Onda neće biti ovo ovako dugački jer oni mi trenutno ne služe ni za šta. Samo eto sklonila sam i sa kiše jer nismo imali ova. Pa kad nešto tu pečemo da možemo prelomiti i naložiti. A ja ću sad pokušati upaliti kosilicu. Nešto me svječica zeza. Pa dok se djeca tu igraju u terase, ja ću probati pokositi dvorište. Pa idem probat. Ipak sam morala skidati svječicu, a nešto ju zeza svake godine. U biti trebamo staviti novu, ali još uvijek nisam kupila i onda svaki put moram skidati ovu i očistiti. Malo previše dimi. Pa bude sva zadimljena, tako da ju samo skinem, očistim, vratim nazad i onda kosi bez problema. Idem sad, na sreću nije baš jako vruće, ima nekog super vjetrića, pa idem da riješimo ovo da pokosim. Moje dvorište je pokošeno i također dio komšinog. Sunce je bome baš dosta ugrijalo, tako da što sam uspjela sam riješiti za danas i ovo sam malo iščupala iz trave. Sad moram ići probati ispelcati ovu gipsofiliju. Ako budem uspjela, mislim već mi je malo kasno za nju. Da probam ju ispelcati tako da ju imam. Nisam znala da je baš to toliko skupo. Jedna grančica košta 10 eura u cvjećarnama. A ja sam tog nekad imala baš puno. I onda sam rasađivala i uvijek mi neko pokosi s jedne ili s druge strane, a meni se baš sviđa. Tako da morat ću probati ispelcati ju, staviti u vodu da pusti korijenje. Ovdje, samo malo, dok mi se zoomira, ovdje imam hrpu željeza koje sam ja odvojila, to susjeda nosi sebi. Nešto sam odvojila i ciganima kad naiđu da odnesu. A ove gladiole su mi jedne od omiljenih trenutno. Budu u tako lijepim bojama. Ova je baš lijepa. Roze sa ovako nekim šarama. Ide i pinki. Evo tu izlazi pinki. A nadam se da će i ovo krenuti. Kao malo da vidim poboljšanje, ali ne smijem ništa reći. Što bi rekli mi da ne ureknemo. Tako da... Sjećate se onog Markovog cvijeta što je on kupio kao malecki i posadio sebi. I svaki dan ga zaljeva, evo sad je skoro pa puna vazna tog cvijeta. Znači dijete od 5 godina. Ok, svidilo mu se. I sad je evo puna vazna. Baš je lijep cvjetić. Idem dalje. Imam još također posla. Nakon što to ispelcam, Lota mi spava. Moram proći ovuda pored žice i počupati ovu travu. Uspjela sam dio komšinog. Nažalost, ono još uvijek nisam. Čekam da mi brat promijeni neki vrage na trimeru. I onda ću se zaletiti da ovo malo pokosim. Bojim se, ove godine ima baš i jako puno zmija. Katastrofa je, pa bojim se da ne bi krenule vamo. Zato sam ovaj dio pokosila. Idem se sad zaletiti da počupam travu dok imam još malo mira od Lote i onda idemo unutra kod djece.
Nisu više za jesti. Već su pomalo crvave, da. A šta ti radiš s njima? Igraš se? Hoćeš napojiti vodu da bude crvena. Aha, hoćeš obojati vodu sa višnjama. Da. Dobra. Ja sam evo završila, imam tamo onu hrpicu pokupit. I to je to za danas. Završila sam s ovim od sada. Dok Lota spava, stuširat se i odo da se odmaram. Morat ću ju buditi. Uspjela sam napraviti sve za danas što sam ja isplanirala. Sutra će na red doći Bašća da nju malo riješim iz trave. I možda sutra još pokosim ispred kuće, ali ovo je za sad je ok. Riješila sam ovaj, ajmo reći, veći dio. Vama hvala što ste ovaj video pogledali do kraja. A mi se gledamo vrlo brzo u nekom od sljedećih videa. Lijep pozdrav!